ujutro kad se probudim, prvo mi je kava, cigareta i mobitel. Da Bog da ti Andrej Jarak izvještavao ispred kuće je kletva koju je osmislio moj veliki prijatelj, nažalost pokojni Ale Balen, prije jedno 20 godina, evo još uvijek primila se pa još uvijek živi. Novinar može biti slobodan ako je slobodan sam sebi u glavi i novinar se mora izboriti za svoju slobodu. Slobodan si onoliko koliko se izboriš za to. Pa kada sam bio mali, htio sam biti nogometaš, ali ubrzo sam shvatio da ta disciplina nije baš za mene. Kad narastem, želim biti sretni umirovljenik s malo para na računu, da ne moram brinuti kako platiti račune. Moj telefon ima 8500 kontakata. Moja dokolica izgleda, stalno bi spavao. Dobra vijest je da ti nitko nije u bolnici. Na koje pitanje je najteže odgovoriti? Kako si? Glupo pitanje ne postoji. Moj prvi blam je kad sam radio jedno javljanje pa se nisam mogao sjetiti kako se gospodin zove, pa sam rekao s nama je gospodin, recite nam gospodin.